Zovem se Amina Amerekić, imam 19 godina i dolazim iz Gradačca, gdje sam završila srednju ekonomsku školu ove godine, a svoje dalje obrazovanje planiram da nastavim na fakultetu. Svoje slobodno vrijeme provodim aktivno, radeći na problemima u svojoj lokalnoj zajednici i naravno na rješenjima istih. Pored aktivizma koji je sastavni dio od moje svakodnevnice, volim čitati, pisati, putovati, slikati, družiti se sa svojim prijateljima, ali upoznavati nove ljude i stvarati nova poznanstva i prijateljstva. Aktivizam za mene predstavlja hrabrost, upornost i istrajnost ka rješenju problema sa kojima se svakodnevno susrećemo i donošenje pozitivnih promjena u naše okruženje. Akademsko neformalno obrazovanje donijelo mi mnogo novih znanja, vještina i iskustava koje sam imala priliku podijeliti sa mladima iz svoje lokalne zajednice kako bih motivisala da se što više aktiviraju, da rade na sebi i svojim angažmanom doprinose drugima. Amina je ambiciozna i aktivna. Marljiva i mirna. Istrajna i iskrena. I nasmijana. A dovoljno je reći Amina! Sa fondacijom SHL 2016. godine na stand-up seminaru po prvi put sam se imala priliku susresti. Nakon toga postajem aktivan član Asocijacije srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini, koordinator svog lokalnog tima te učesnik na mnogim projektima i događajima koji su se desili u protekloj 2017. godini, od čega bi izdvojila socijalni dan i istraživanje kvalitete praktične nastave kao dva najznačajnija projekta gdje sam uspjela zaista da postignem izvanredne rezultate zajedno sa svojim lokalnim timom, naravno. Za socijalni dan bih voljela pomijeniti 91 radno mjesto, što nas je istaklo kao lokalni tim sa najvećim brojem radnih mjesta i istraživanje kvalitete praktične nastave gdje je Gradačac bio jedan od 6 gradova gdje se radilo pomijenuto istraživanje. Nakon završenog angažmana u ASUBIH-u postajem dio fondacije SHL ove godine kao multiplikator i kao trener za mladinski razvoj. Ono na što sam najizuzetno ponosna jesu sve prilike koje sam dobila i naravno svi projekti na kojima sam radila kako bi usavršila svoja znanja, vještine i iskustva. Ambiciozna sam mlada i aktivna osoba koja voli biti inicijator i pokretač ideja kako u svojoj zajednici, tako i šire. I volim zaista da radim s mladima, da budem dio ekipe koja će se truditi da sve one probleme o kojima se svakodnevno priča nastoje riješiti. I naravno, svim tim trudom i zalaganjem rezultati su uvijek neizbježni i oni su svjedok svega onoga što je već progres treću godinu za redom moje aktivističke priče.